A Otos je tvrtka koja je u većinskom obiteljskom vlasništvu i s obzirom da su moji otac i moj brat bili uključeni u ovaj cijeli projekat reforme, rekla bih, Otosa, a nažalost kako je moj otac bio već u godinama, brat se razbolio, nekakva prirodna odluka je bila da se netko iz obitelji uključi u ovaj posao. Kada sam ušla u poduzetničke vode, trebalo je vrijeme prilagodbe. Vi morate svoj nekakav i obiteljski život uskladiti sa zahtjevnim radnim mjestom, trebate naučiti funkcionirati sa puno ljudi, sa različitim karakterima, trebate naučiti funkcionirati s partnerima, pridobiti partnere, naravno, ponavljam, ja sam imala dobar tim koji je ovdje dugo u Otosu i bez kojeg sve ovo ne bi bilo moguće. A na meni je da budem dobar koordinator i da to sve dobro ukomponiram. Otos je pravni slijednik tvrtke Banija iz bivše Jugoslavije. I Banija se primarno bavila proizvodnjom individualne ortopedske obuće, tako da je to korijen našeg, nekakav temelj cijelog Otosa, a poslije smo mi nadograđivali sa protetikom, ortotikom, tekstilnom radionicom, uloškarskom radionicom itd. Mi smo uložili 2014. u novi sustav za obuću. Znači, kupili smo skenere za skeniranje stopala kako bismo mogli izraditi što vjernije kalupe. Kupili smo stol za rezanje mustri, mi njega nazivamo kater. Zatim kupili smo softver za izradu modela cipela, tokarilicu za izradu kalupa, za izradu trupova za ortoze, zatim modela za proteze. Odnedavno mi radimo i za inozemstvo, to je i dalje, omjer je za domaće tržište bolji nego li za strano tržište, ali mislim da je jako važno da smo počeli raditi za inozemno tržište jer smo pokazali da naši proizvodi nisu ništa lošiji od inozemnih proizvoda i da mi imamo znanje i ljude koji su kadri to iznijeti na svojim plećima. Mi želimo promovirati da osobe koje imaju invaliditet mogu jednako kvalitetno živjeti svoj život, da uz veći trud, ali kvalitetno, pa između ostalog tako i Darko Kralj odlučio da će se baviti sportom u svom životu i taj mu je sport donio mnogo dobroga. I evo, tako je nastala naša suradnja. Iako se bavimo ovom djelatnošću kojom se bavimo, dobro je odraditi nekakve marketinške akcije, jer i naši korisnici, iako je većinska ta starija populacija naših korisnika, oni su aktivni na društvenim mrežama, uspješno pretražuju po internetu ono što ih zanima, tako da i mi imamo i Facebook stranicu i web, tako da moramo jednostavno ići u korak s tim i pokazati im što se nudi na tržištu, što je novo, koja su dostignuća u tehnologiji kojom se bavimo, tako da je to njima vrlo zanimljivo.